Rudarsko-geološko-naftni fakultet je visoko učilište u sastavu Sveučilišta u Zagrebu, koje ustrojava i izvodi sveučilišne studije, te se bavi znanstvenim i stručnim radom. Rudarsko-geološko-naftni fakultet je jedini fakultet u Republici Hrvatskoj koji djeluje u polju rudarstvo, nafta i geološko inženjerstvo u području tehničkih znanosti, te jedan od dva fakulteta koji djeluju u polju geologija u području prirodnih znanosti. Fakultet danas obrazuje kompetentne stručnjake i provodi visoko kvalitetna znanstvena i stručna istraživanja, rezultate kojih objavljuje u međunarodnim publikacijama kao i u vlastitom znanstvenom časopisu RGN Zbornik. Svojim radom kontinuirano pridonosi prosperitetu svojih struka te društvu u cjelini. Iako je osnovna misija Rudarsko-geološko-naftnog fakulteta kroz svoj obrazovni sustav sveučilišnih studija stvarati visoko stručne kadrove koji su sposobni pratiti razvoj struke i primjenjivati stečena znanja u rješavanju problema, vrlo je važna i misija prijenosa znanja o novim tehnologijama utemeljenih na novim znanstvenim spoznajama, koja se odvija kroz izravnu suradnju s gospodarstvom. Studijski programi fakulteta dokaz su znanja i stručnosti nastavnika i studenata, njihove aktivne uključenosti u razvoj struke, ali su prije svega i rezultat praćenja potreba gospodarstva. Gospodarski subjekti s kojima fakultet ostvaruje suradnju su uglavnom srednja i velika hrvatska poduzeća koja djeluju u gotovo svim djelatnostima rudarstva, naftnog rudarstva i geološkog inženjerstva. Uspješnom suradnjom s gospodarskim sektorom fakultet osnažuje svoju funkciju javne obrazovne i znanstvene ustanove, učvršćuje odnose sa subjektima iz poslovnog okruženja te aktivno provodi transfer novih znanja i spoznaja u njihovo poslovanje. Fakultet raspolaže s moderno opremljenim predavaonicama i nizom laboratorija koji omogućavaju stjecanje praktičnog znanja i vještina iz područja rudarstva, naftnog rudarstva, geologije i geološkog inženjerstva. Sastoji se od 7 zavoda s ukupno 14 laboratorija, 2 praktikuma i jednog terenskog laboratorija, koji su odgovorni za izvođenje nastave na preddiplomskoj, diplomskoj i poslijediplomskoj razini. Ulaskom u Europsku uniju znatno se povećavaju mogućnosti zapošljavanja za diplomirane studente fakulteta. Programi stipendiranja najboljih studenata fakulteta, osim što su izrazito motivirajući za studente, omogućavaju najboljim studentima izravno zapošljavanje u vrlo atraktivnim tvrtkama u Republici Hrvatskoj i inozemstvu. Preddiplomski i diplomski studijski program RGNF-a sukladni su konceptu suvremenih studija rudarstva, geologije, geološkog inženjerstva i naftnog rudarstva, kakvi se danas izvode na uglednim europskim i svjetskim visokim učilištima. U okviru trogodišnjeg preddiplomskog ciklusa izvode se 3 studijska programa. Preddiplomski sveučilišni studij rudarstvo, geološko inženjerstvo i naftno rudarstvo. Nakon završetka preddiplomskog studija i stjecanja odgovarajućeg stručnog naziva, studenti izlaze na tržište rada ili nastavljaju obrazovanje na odgovarajućem diplomskom studiju na RGN fakultetu ili nekom drugom visokom učilištu u Republici Hrvatskoj ili u inozemstvu. U okviru dvogodišnjeg diplomskog ciklusa izvode se 4 studija s ukupno 9 smjerova. Na studiju rudarstvo izvode se smjerovi rudarstvo, geotehnika te zbrinjavanje i odlaganje otpada. Na studiju geološko inženjerstvo izvode se smjerovi hidrogeologija i inženjerska geologija te geologija okoliša, dok se na studiju geologije izvodi smjer geologija mineralnih sirovina i geofizičkih istraživanja. Na studiju naftno rudarstvo izvode se smjerovi opće naftno rudarstvo, energetika te zaštita okoliša u naftnom rudarstvu. Poslijediplomski doktorski studij primijenjene geoznanosti, rudarsko i naftno inženjerstvo je sveučilišni poslijediplomski znanstveni studij koji se izvodi u područjima tehničkih i prirodnih znanosti. Život studenata tijekom studija oplemenjuje se dodatnim sadržajima i aktivnostima studentskih udruga, a kroz članstvo u alumni organizaciji i različitim klubovima nastavlja se i nakon studija. Fakultet se danas strateški pozicionirao kao jedinstvena sastavnica Sveučilišta u Zagrebu i cijelog hrvatskog visokoobrazovnog istraživačkog prostora, te kao međunarodno prepoznata i priznata znanstveno-nastavna institucija.